Dan škole. Dan bez nastave. I dan kad idemo na izlet. Kad se možemo odmoriti, produbiti prijateljstva i uživati. Dan kad se maknemo od rutine koju ipak želimo da je upoznate. Roditelji su mi danas na mentorstvu. Opet će tračati o meni. A valjda mi žele dobro. Jedva čekam tjelesni. Gdje mogu bez problema fulati i pogoditi. Kao i na likovnom. A najbolje je ipak znati da mogu i uspjeti. Služiti, radovati se, zajedno. I vidjeti rezultate. Postati stup, postati kula između izazova. I raditi divne stvari. Uz pomoć mojih učitelja i svih koji su tu. Uvijek na raspolaganju. Pokucaj i uđi.